Zbog neslišice vode u prigradskom naselju Gornja Piskavica prije 3 mjeseca naša ekipa je bila sa mještanima ovog naselja i provjerila kako bez kapi vode podnose ekstremno visoke temperature. I ponovo smo ih obišli. Kakvo je stanje sa vodom bilo tada, tako je i danas. Vode nemaju. Tropskih dana nije riješen problem nestašice vode u banjalučkom prigradskom naselju Gornja Piskavica. Porodica Šešić, kako bi preživjela i napojila stoku, primorana je da po vodu ide kilometrima do šume ili da čeka na milost iz vodovoda, koji im u 10 dana jedva pošalje jednu cisternu sa vodom. I dalje smo mi ugroženi za vodu, nemamo vode, koristimo preko cisterni. Izvora su smanjili toliko da morate čekati 2-3 litre da se natoči 5 minuta da imate za kuhanje, a za ostalo kišnica se vata i tako i nje sad slabo ima, kiše nema toliko da pada. Neugodan miris i crveni talog u cisternama jasno pokazuje da voda nije za piće, kaže Senkin suprug Žarko Šešić. U dilemi je da li ovaj talog glavni krivac što im je stoka oboljela. Veterinar je svaki nekoliko dana dolazio za ovce. Mi smo imali 100 ovaca, smanjili smo sad na 17, 18, činim se tako negdje. Sve radi nemogućnosti jednostavno, nemate mogućnost da za vodu. Istu muku muče i porodica Ožegović. Danima nemaju vode, a da bi održali ličnu higijenu, kupaju se vodom iz kanti. Zbog nestašice vode nisu u mogućnosti ni dočekati rodbinu i prijatelje koje dugo nisu vidjeli. Tu je i, mislim, i ljeto i zima, tu ne znam kako bi, recimo, jedina prednost je ljeti što možeš da se okupaš vani, to zimi to normalno ne možeš. Grijem vodu u loncu i nosim je u kupatilo, imam 2 kupatila, ali šta vrijedi kad nemaš kapi vode. Mislim, to je stvarno... Mislim, kod 2 kupatila da ja moram da se kupam vani, a ja prije bi dala, recimo, zadnji dinar bi dala za vodu. Rješavanje ovog problema započela je prethodna gradska administracija. Međutim, sa dolaskom nove vlasti sve je obustavljeno. Tek ljetos, nakon naše posjete, nova vlast nastavlja sa radovima na vodovodnoj mreži. Ali, ni tada nije problem potpuno riješen, jer još 30% domaćinstava ima suve slavine. Poslije izbora zadnjih reakcije nikakve nije bilo. Do izbora se tada radilo ono što je obećano. Poslije izbora na ovaj kraj ništa nije doprinelo da bi se nešto uradilo. Ove godine kad je krenula voda da se radi otuda, svi smo presretni bili. Evo voda dolazi. Međutim, voda nije prošla nama, skrenula je na drugu stranu, otišla, mi smo ostali bez vode, a u javnosti se da je Piskavca riješena s vodom. A mi uopšte nismo riješeni s vodom. Kao što i sami možete vidjeti da vode nema. Za to vrijeme iz gradske uprave tvrde da je vodosnadbijevanje domaćinstava u Gornjoj Piskavici uredno. Pred kameru nisu htjeli o ovome govoriti, pa su nam poslali pisani odgovor. Nakon uspješnog rješavanja imovinsko-pravnih odnosa krajem juna mjeseca, nova gradska administracija je u rekordnom roku od mjesec i po dana završila pretpumpnu stanicu u mjestu Klupe i na taj način obezbijedila stabilno vodosnabdjevanje Gornje Piskavice sa fabrike vode Crno Vrelo. Nije tačno da je uredno vodosnadbijevanje, jasan je predsjednik savjeta mjesne zajednice Gornja Piskavica Goran Knežević. Dodajući da je na problem vodosnadbijevanja u više navrata pokušao ukazati gradonačelniku Drašku Stani Vukoviću i njegovom timu. Knežević tvrdi da gradonačelnik nije imao sluha za probleme i potrebe građana, ali da je predsjednik Skupštine grada Mladen Ilić shvatio koliko je situacija ozbiljna i pozvao ih na sastanak. Mimo politike i svega sam molio gradonačelnika i evo i ponovo ga molim da sjednemo, razgovaramo i da njegova posjeta teritoriji Gornje Piskavice bude obaviještena u mjesnu zajednicu, da sjedne s nama i razgovara, jer mi imamo papire, mi imamo od ljudi apele, molbe, na koji način, kako da im pomognemo. A nemoguće da gradonačelnik ide kraj svojih aktivista koji mu vjerovatno daju lažne informacije, jer izjave kad je pušteno Crno Vrelo za Gornju Piskavicu je bilo da je 100% završeno i da je Gornja Piskavica dobila vodu. Ne, Gornja Piskavica nije dobila vodu, dobilo je samo 70% stanovnika. Ovo 30% i dan danas se bori na sve moguće načine. Zovu nas, traže, mole, mjesna zajednica je nemoćna, mi nemamo svoj budžet da riješimo neke probleme mještana. A zato imamo grad Banja Luku i gradonačelnika
koji bi trebao da bude, koji bi trebao sarađivati sa predsjednicima savjeta i članovima savjeta mjesnih zajednica. Mjesna zajednica Gornja Piskavica sa postojećim lokalnim vodovodom i sistemom Crno Vrelo ima riješeno vodosnadbijevanje za oko 70% domaćinstava. Međutim, vodu i dalje nemaju zaseoci, Šumari Pepinovići, Kajkuti Ožegovići, Kovačevići i Ožegovići Šešići. Da bi ova naselja mogla biti spojena na postojeći sistem, neophodno im je izgraditi vodovodnu mrežu. Nadležni kažu to planiraju u narednom periodu. Kada? Odgovor nisu precizirali, a dotad mještani ovih zaselaka živjeće kao i dosad, na 20 minuta vožnje od Banja Luke, bez kapi vode u 21. vijeku.